Ko je rekao to da sjećaš? Ko je rekao to da sjećaš? A ne možeš to sjeći, ja tebe neću kritikao za ovih zoveđa Laza Brtković da dođe, ne može se to sjeći. A ne može se to sjeći, evo grad Laza Brtković i Luke Petrovića. Jesam napisao sinoć jedna da ne sjeku. Evo, sinoć sam u jedan napisao tekst, je vidite jutro da sam bio u pravu. Znači da su ljudi sjeku, nemoj to odmah ostavi, zove Laza Brtkovića, ne dam. Šta rekao da posjeća sve redom, jeli? Pa ćeš kakav ulaz, Bog te jebo. Zovi Laza Brkovića. I Luku nek zove. Pogledaj šta radi. Evo sinoć sam objavio. U jedan i pol svoje ljudi zvali, objavio sam tekst, rekao jutro će Lazo da sječe i kažu nisam dobro informisan. I rekao zvat će venu čim krene vidjeti jutro da se uspjeli smo doći zorom da odbranimo ova nekolika alepska broda, vidite šta su počeli da rade, da sjeku sve redu, pogledaj. Dakle, ovo pravi Lazo Brković, njegova firma Segment, čuveni dvorski Neymar Luke Petrović, pogledaj. Ovdje radnik, sve će on došao sam prije što sve posjekli. Ejte, kako su ovdje, dole su posjekli drva, malo je bilo, ovdje su isjekli par i hoće dalje da sjeku. I niko iz čitavog grada da dođe da skoči, niko. Sam ja moram biti. To je taj tržni centar Kort koji se pravi, kako kažu skrivačnica od kompanija Reljić Geltija, koja se širi naprosto srpskom, ima i 40 i u trci za profitom i se sjeći ovo što je staro. Pogledajte kako su to lijepi borovi bili, koliko su toga iskasapili. Alepski broj, čuveli Alep sad po sukobnom sivi, vidite kako je to drvo lijepo bio posađeno.